Dobar dan svima, nekima dobro večer, a nekima, boga mi, dobro jutro. Imamo 17. službeni tip za svjetsko prvenstvo, 16. finala, 30.6. u 19 sati. Utakmica je Obala Bjelokosti Norveška, tipe oba tima daju gol da, tečaj 1,83, ulog je 2 boda, znači jači ulog, više nego standardni. Ovaj tip prvo se bazira na vrijednosti tečaja, tečaj od 1,83 da će oba tima, to jest obje reprezentacije dati gol, mislim da ima vrlo dobru vrijednost. Moj tečaj tu je negdje 1,70, 1,65. Tako da nema dvojbe da se ova investicija, to jest ova oklada isplati. Obje momčadi su u vrlo dobroj formi, obje momčadi su bez problema prošle skupinu. Obala Bjelokosti je u prvom kolu pobijedila Ekvador 1-0, u drugom kolu nezasluženo izgubila od Njemačke 2-1, dobili su gol u nadoknadi i zadnju utakmicu u skupini Curacao su rutinski riješili rezultatom 2-0. Norveška također jako dobre igre, atraktivne, bez problema su prošli skupinu. Prvo kolo uvjerljiva pobjeda protiv Iraka 4-1, nakon toga pobjeda protiv vrlo jakog Senegala 3-2 i zadnja utakmica u skupini Francuska-Norveška 4-1, međutim tu je trener Norveške totalno rotirao momčad te igrala je totalno B momčad. A Francuzi su igrali praktički sa najjačim sastavom te su uvjerljivo pobjedili zasluženo. Znači, da malo kažem nešto o Obali Bjelokosti, u zadnjih 12 utakmica Obala Bjelokosti je postigla gol, što je vrlo bitan podatak. Imaju odličnu formu, odlično su odigrali prijateljske utakmice, to jest pripremne utakmice. Recimo, pobijedili su 4.6. Francusku na gostujućim terenima rezultatom 1-2. Također pobijedili su prije i Škotsku 1-0, pobijedili su i Filadelfiju u zadnju pripremnu tu utakmicu 2-0. Dobro, to nije toliko bitno, ali kažem, vrlo dobro im je forma ovoga. Trenutno oni zabijaju 1,3 gola po utakmici, XG im je 1,1 što je dobar podatak, primaju samo 0,7 golova po utakmici. Ono što je vrlo bitno, jako puno šansi stvaraju po utakmici, čak 8,3. Tako da se radi o vrlo moćnoj i dobroj reprezentaciji koja fizički, ko sve više manje afričke momčadi, vrlo spremna, imaju potentne igrače, imaju kvalitet, igrači im igraju i dobro su organizirani i vrlo dobra obrana, vrlo dobra sredina terena, veliki potencijali u napadu, igrači im igraju u najjačim ligama svijeta, tu bi izdvojio Kessie, Pepea, Diala, Bonija, tako, imaju stvarno jako dobru ekipu, dobro su vođeni, te u ovoj utakmici mogu biti ući u optimističko i mislim da je tekma više manje 50-50, šta ne kaže tečaj, ali kažem, odlučili smo se za okladu oba tima da je u gol. Šta se tiče Norveške, Norveška je dark horse po masu betting kuća ovog prvenstva. Do sada su dokazali da jesu dark horse, odlično igraju, jako atraktivno igraju. Znači imaju fenomenalnu ofenzivnu liniju predvođenim Haalandom, pa tu je Bob, Odegaard i tako dalje. Znači oni svakoj reprezentaciji mogu zabiti 1-2 gola bez problema, tako da i oni mogu ući u ovu utakmicu optimistički. Da budu optimističko. Što se tiče njihove neke statistike, golovi po utakmici imaju čak 2,7, očekivani golovi, to je
XG po tekmi ime čak 1,8, primaju 2,3 gola po utakmici, što je jako, jako puno, te isto stvaraju jako puno šansi, 7 šansi po utakmici stvaraju ovoga. Ono što je isto bitno da u zadnjih 5 utakmica, u svakoj utakmici Norveška oba tima su dala gol, tako da i u ovoj utakmici ja očekujem da oba tima daju gol. Ono što je isto bitno naglasiti, Norveška je full ofenzivna momčad, dok je slabiji dio momčadi obrambena linija, i obrambena linija ime neki srednji, niži rang na ovom svjetskom prvenstvu, tako da očekujem da će imati puno problema sa Obalom Bjelokosti i gotovo sam uvjeren da će primiti gol, međutim također sam uvjeren da će i zabiti gol. Eto, to bi bilo to od mene, mislim da imamo vrlo dobru vrijednost tečaja, zato sam se i odlučio na viši ulog, mislim da će taj tečaj nešto pasti na dan utakmice, mislim da će negdje biti na 1,75 do 1,70, tako da definitivno se isplati ova oklada. Dakle, za kraj da ponovimo, 30.6. u 19 sati Obala Bjelokosti Norveška, oba tima daju gol, tečaj 1,83, ulog je 2 boda. Eto, to je bilo to od mene i sretno svima.